pravo, nikad nikome nije služio, samo je služio svojoj domovini, tako i do kraja svoje smrti. Evo, i tako da danas ovdje u Šestinama leži naš otac domovine, osnivač pravaške stranke, pravaštva, državotvorstva u Hrvatskoj, Ante Starčević. I s nama je i nikad nećemo skrenuti iz njegovog puta, uvijek ćemo biti samo na crti, znači, kao što sam rekao, socijalnoj i državotvornu koju je Ante Starčević provodio. Nećemo nikad služiti nikakvim stranim gospodarima, kako on nije služio ni za vrijeme njegovog života, ni sada za vrijeme našeg života. Neka nam živi vječno naš Ante Starčević. Evo, možemo se onda poslikati ovako. Dođi. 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 Dođi.